Iz uprave Aluminija saopćili su da, kako sada stvari stoje, nema rješenja za snabdjevanje aluminija strujom i najavljeno gašenje tehnološki zahtjevnih pogona obistinit će se. Od subote 001 najveća vjerovatnost je da ova firma neće raditi, da će prestati sa radom. Sav neki trud koji smo mi uložili, koji smo ulagali zadnjih dana, zadnjih mjeseci, nažalost nije urodio nekim plodom. Dali smo sve od sebe, borili smo se, međutim u ovome momentu mi moramo biti otvoreni i reći da nakon subote, odnosno petka, ne vidimo što i kako dalje. U Aluminiju kažu da agonija kompanije traje duže vrijeme zbog porasta cijene električne energije, koja je aluminiju ključna sirovina na svjetskim berzama. Ali 10 godina inače aluminijska industrija u svijetu ima probleme. Naročito u Europi. U Europi su to uspjeli riješiti nekim određenim subvencijama. Evo, kod nas to ne daju da se to zove tako. Kažu da kod nas radi nekih europskih regulativa to ne smiju za tako. Već 10 godina mi stvaramo gubitak koji evo sada dosegao ne znam koliko, 384 miliona. Mi ne možemo dalje. Nedostaje sirovina, nedostaje rezervnih dijelova, cijena električne energije je otišla u neslućene visine i mi jednostavno to više ne možemo pratiti. Uprava Aluminija je i ranije isticala da bi mogli podnijeti cijenu struje ispod 50 eura, a u zadnje vrijeme im je nuđena i po 99 eura. U vladi Federacije BiH, koja je 44% vlasnik firme, kažu da ne mogu subvencionirati struju jer bi to bilo suprotno zakonu. Radnici Mostarskog Aluminija usred ujutro su na nekih 20 minuta blokirali glavni put od Mostara ka moru, želeći time skrenuti pažnju da bi njihova firma već od subote mogla prestati s radom. Znači, od 2013. ti dugovi prema komercijalnim bankama, Glencore, svi našim poslovnim partnerima, znači, do ove 2019. godine, znači, vuklo se, niko ništa poduzimao nije. Znači, zašto se ti ta dugovanja, zašto ti minusi nisu ranije presjekli, mi to ne znamo. Samo znamo, znači, da je ovo nama osma uprava, 8 minusa, da nitko ni za što nije odgovarao. Za ovakve stanje u tvornici, znači, još uvijek niko nije odgovarao. Naše uprave, naše direktore, znači, primali su abnormalno visoke plate u tvornici koja je, znači, grcao dugovanjima i u tvornici koja je protiv financijskom konsolidacijom. Moram vam reći, zadnjih 6, 7, 8 godina, da su dvije vlade bile u mandatu i da nijedna nije riješila. Znači, politika svoj dio posla jako, jako sporo rješava. Ovdje nema nevinih osim radnika. Znači, samo su radnici nevini. Bilo je 7, 8 direktora, svi su poslovali negativno.